Poštovani, dobro vam večer i dobrodošli u novo izdanje emisije Presjek. Danas je mandatar Tim Orešković predstavio svoje ministre koji će sutra ići, njegovi prelaze naime sutra će ići na Hrvatski sabor, o njima će se glasati, a pretpostavljamo da je u pitanju samo formalnost. Prema tome, večerašnju emisiju u najvećem ćemo dijelu posvetiti upravo toj temi. Zadovoljstvo i čast mi u studiju Presjeka i kanala RIF pozdraviti moje večerašnje goste, gospodin Erik Fabijanić, Socijaldemokratska partija, dobro večer. Dobro večer svima. Nikola Ivaniš, Primorsko-goranski savez, dobro večer. Dobro večer. Ja ne znam imamo li već i našeg trećeg gosta na telefonskoj liniji. Nadam se, evo javljaju mi da još nemamo, nadamo se da ćemo što skorije imati, a to će biti nezavisni saborski zastupnik u novom mandatu Hrvatskog sabora, gospodin Stipe Petrina. Pa molim režiju samo kada ga dobiju da mi se jave. Evo, govori mi da imamo i na telefonu gospodina Petrinu. Pričekat ćemo. Eto, gospodo, rekoh u najavi. Danas smo čuli prijedloge mandatara Oreškovića s popisom imena ministara. Pa dajte mi onako najprije, najuopćenije recite, kakva će to nova hrvatska vlada biti? Pa to je veliki znak upitnika još uvijek. Razlog je jednostavan. Medicinskim terminima, evo ga, ali ovdje imamo i liječnika. Ovdje je riječ o djetetu koji se rađa, još ne znamo da li će biti muško ili će biti žensko. Naime, ovdje žensko imamo... Žensko neće biti, imamo samo tri žene. Dobro. Ne, mislimo da još ne znamo sadržaj. Mm-hmm. Naime, bit će glasanje o povjerenju, predstavlja se vlada, ali bi se trebao predstaviti program vlade. Do onda mi ne znamo, teško je da bilo što možemo ocijeniti o toj vladi. Ne. A isto tako, pa i novinarski rečeno, moramo ići sa prezumpcijom nevinosti, ako nevinosti uopće ima. Dakle, sada je možda preuranjeno dati nekakve ocjene o tome kakva je to vlada. Ne? I za sad je to meni, što reći o novoj vladi? Za sad još ništa. Veliki upitnik. Veliki upitnik. Dobro, kasnije ćemo malo secirati vladu i po nekim imenima i po nekim saznanjima do sadašnjim. Gospodin Ivaniš, kada ste čuli danas, a i već se danima u stvari pretpostavljao ko bi mogao biti, ko bi mogao preuzeti koji resor, jeste li ostali iznenađeni, očekivano? Kakva je hrvatska vlada koja nas čeka sljedeće 4 godine ili manje? Pa, vlada koja će sutra ili preko sutra biti izabrana u Sabor, potvrđena u Saboru, je vlada hrvatske desnice. To treba prije svega kazati. A to da li će ona biti dobra ili ne, to je ovisno o ocjeni o kutu iz kojega gledamo. Ako gledamo iz kuta gledišta čovjeka koji čita svoj život glasa za lijevi centar ili za ljevicu, onda ćemo imati jedno mišljenje. Ako to gledamo iz kuta glasača desnog centra ili desnice, imat ćemo drugo mišljenje. Prema tome, prije svega, treba jasno znati da je i kazati ovo je vlada koja je nastala temeljem izbornog rezultata zadnjih izbora i temeljem spretnosti ljudi na političkoj desnici da slože većinu u Hrvatskom saboru i da formiraju vlast. Ja ću ovako, kao čovjek koji je oduvijek pripadnik lijevog političkog pola u Hrvatskoj, kazati ja im čestitam na tome jer su učinili sve ono što lijevi hrvatski politički blok nije bio u stanju učiniti i stvorili su uvjeti da formiraju vladu. Ja im čestitam i želim im da uspješno vode vladu. A da li će ili neće o tome, što mi o tome osobno mislimo, o tom potom tijekom emisije, ali u svakom slučaju upravo mislim da treba pošteno krenuti u ovu emisiju ako ćemo već nešto unaprijed o vladi govoriti, a to je da je ta vlada rezultat političkih dogovora koje lijevi blok hrvatske političke scene nije bio sposoban učiniti u ovom trenutku. Vi kažete spretnost u pregovaranju. Bilo je tu raznih izjava zadnjih tjedana i o prevarama, ali o tome ćemo nešto kasnije. Ja sada pozdravljam i našeg trećeg gosta, nadam se da jest na telefonskoj liniji. To je, rekoh, nezavisni saborski zastupnik, gospodin Stipe Petrina. Čujemo li se? Čujemo se, ali nisam nezavisni član sa stranke Nezavisna lista Stipe Petrina. Odlično. Da. Dakle, zavisni ste o sebi samom. Dobro. Hvala vam lijepa što ste pristali gostovati, pa makar i ovako telefonom. Malo prije rekao gospodin Ivaniš da je riječ o desnoj vladi. Pa kada razmišljamo o hrvatskoj desnici, nekako se logično nameće teza da onda to apsolutno prava hrvatska vlada koja će zastupati hrvatske interese. Vi međutim kažete da je riječ o antihrvatskoj koalicijskoj vladi. Pa ja bi, recite...
Halo. Recite, recite, slušamo vas. Pa ja se s tim slažem i ne bi se složio sa vašim novim govornikom da je lijeva koalicija nije uspjela da je to umijeće pregovaranja desne strane, desnog spektra u Hrvatskoj. Mislim da je od početka to bilo već izdefinirano s tim što su gospoda iz Mosta već unaprijed znala ako bilo koji rezultat bude da će ići sa HDZ-om. Zato ne bi tu dava neku važnost umijećima pregovaranja ni desnih ni lijevih. Imate ponekad situacija u kojoj vi naprosto ne možete ništa učiniti. Mislim da je to bio ovaj slučaj. Recite, gospodine Petrina, što to znači da je riječ o antihrvatskoj vladi? Pa mislim da u ovom trenu sve četiri glavne ove funkcije u državi obnašaju ljudi koji jednostavno nisu samostalni. Neće baš moći donositi odluke kako oni misle, ako misle drugčije van diktata onih koji su ih odabrali. Dakle, u prvom redu mislim na predsjednicu države, koja je jasno da je eksponent lobija koji upravlja s Hrvatskom izvan Hrvatske. To je bilo vidljivo na prvim konzultacijama za mandatara kad sam ja učestvovao u delegaciji Mosta. Mislim da je ono nezabilježeno u političkoj praksi da za predsjednik države zamoli jedan dio delegacije da izađe da bi ostao u četiri oka sa jednim članom, pa makar to bio i predsjednik te stranke koja je na ti razgovore. To je jedna stvar, da gospodin Karamarko isto nije samostalan u svojim odlukama, pa to je vidljivo iz svih dosadašnjih djelovanja. On se jednostavno mijenja prema potrebama, gospodin Petrov jasno nije. I na kraju mandatar, gospodin Timujević, jasno je da ni on nije predstavnik krupnog kapitala koji ne može igrati neku samostalnu ulogu. Još jedno pitanje za vas, ali ćete naravno i kasnije ostati još na telefonskoj liniji. Vi ste zatražili uoči sutrašnjeg zasjedanja Sabora da predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović raspusti ovaj saziv Sabora i raspiše nove izbore. Zbog čega tako drastično i radikalno? Pa, mislim da je izbor vlade u svakoj državi najvažniji događaj u periodu od 4 godine. I vjerujem da će se svi s time složiti. Pa ako oni koji trebaju potvrditi tu vladu ili oni koji trebaju oponirati toj vladi nemaju na dnevnom redu materijalima za tu, ajmo je nazvati, malu povijesnu sjednicu, ipak 4 godine to je najvažniji događaj, ako bude sve u redu. Ako nemaju materijale, ako nemaju životopisa, ako nemaju imena, mislim da je to jako neozbiljna stvar. Dakle, 2,5 mjeseca ili koliko se već pregovara, jasno je da bi se trebala iskristalizirati ta imena i te osobine ljudi koji će nas voditi u narednom periodu. Gospodine Petrina, to je moje mišljenje. Ostanite, molim vas, još na liniji. Može. Želi li netko od vas komentirati izjave? Pa naravno. Recite, gospodine Ivanović. I to je kraj. Ne radi se ni o kakvoj povijesnoj sjednici Hrvatskog sabora. Radi se o sjednici Hrvatskog sabora koji će po enti puta od 1992. treće ili koje godine imati na svom dnevnom redu izbor Hrvatske vlade. Svi koji ne podržavaju Hrvatsku vladu mogu sad čupati kose, možemo protestirati, možemo govoriti što hoćemo, možemo komentirati na način na koji komentira gospodin Petrina. Ja se čak sa sadržajem puno toga o čemu on govori mogu složiti, ali se sa suštinskom stvari ne mogu složiti. Ovo je Hrvatska vlada koja nastaje kao rezultat izbora koji su održani prošle godine i gdje je jedna politička opcija skupila ustavnu većinu za formiranje vlade. Dobro, gospodin Petrina, koliko vidim, aludira na činjenicu da je sutrašnja sjednica sabora loše pripremljena, a da se glasa o vladi za koju saborski zastupnici nisu dobili materijale. Dozvolite da ja o tome mogu nešto reći, jer sam 12 godina bio saborski zastupnik, jer sam 3 mandata bio zastupnik u Hrvatskom saboru. U 3 puta sam prisustvovao sjednicama na kojima se birala Hrvatska vlada.
i ništa od svega toga skupa danas, večeras ili sutra ne treba dramatizirati. Može se gospodin Petrina ne slagati da se nije radilo o umijeću pregovaranja. Ali radilo se upravo između ostalog i o umijeću pregovaranja. Jer je Hrvatska ljevica, predvođena Milanovićom i SDP-om, pregovarala i izrazito htjela formirati vladu. Zašto je nije formirala? Treba se upitati, treba analizirati sve skupa od momenta kada su izgubljeni predsjednički izbori, što se je sve složilo kao okolnost koja je dovela do toga da danas desnica, odnosno sutra, formira vladu. Potpuno legitimno. Gospodine Fabijaniću, ali nije ovo prvi put, naravno, da se čuje u javnosti kako je MOST u stvari s figama u džepu pregovarao s vašom strankom, a da su rezultati pregovora bili davno poznati. Naime, postoje teorije, vjerojatno teorije zavire, da je MOST u stvari i jest projekt HDZ-a. Pa ja ne bi išao u teorije zavire, jer, gledajte, sve je stvar, kako da kažem, vrlo jednostavna i u politici. Nije tu pitanje umijeća pregovaranja, niskih udaraca i tako dalje. SDP, i to si moramo reći, je dobio 19 mandata manje u odnosu na prethodni mandat. Dakako da sa mandatima kojih nije bio mali broj, pozvali smo MOST da se opredijeli. MOST se opredijelio za HDZ. Stvar je vrlo jednostavna. Druga je stvar što se htjelo raditi, puna su usta bila reformi. Ne? Sad ćemo vidjeti koje su to reforme. Od tih reformi skeptičan sam da će ih biti, uzimajući u obzir da je u materijalima HDZ-a i ono što su stavovi MOST-a, ako ste gledali njihov izborni program, onda ćete vidjeti da ima tu puno kontradiktornih činjenica. Kako će to funkcionirati, ne znam. Zato kod mene vlada radoznalost. Nisam od onih koji će koristiti određene epitete koji su populističke naravi i koji će puniti novinske stupce. Vi ćete na taj način dobiti medijsku pozornost, a da li ste nešto dobroga učinili, sumnjam. Više ćemo stvoriti jedan onaj društven... Po meni je jedna argumentirana kritika, je puno bitnija od armanja u novinama. Treba vidjeti šta smo mi kao SDP radili u zadnje 4 godine dok smo bili na vlasti. Da smo mi radili nešto bolje, najvjerojatnije bi možda dobili mandat više, a ne 19 mandata manje. I mi o tome danas se propitujemo kroz onoga što su... To je tema koju ćete vi obrađivati na koncu na glavnom odboru SDP-a. Ali upravo tako. Ali hoću reći, nije stvar tu pitanje umijeća pregovaranja, ne umijeća pregovaranja. Postoji blok SDP-a, postoji blok HDZ-a i MOST je trebao biti svjestan toga da mora odvagnuti ili u lijevo ili u desno. Da li to bio projekt ili nije bio projekt. Na kraju krajeva, ono što se kaže, svi smo punoljetni i cijepljeni. Saborski zastupnici odlučuju o mandataru, saborski zastupnici odlučuju o vladi i svako od njih poslije će morati proći svojom sredinom i objasniti zašto je, kako je glas. Samo, ja dugujem našim gledateljicama i gledateljima nešto što sam u uvodu zaboravio reći. Naime, zvao sam u ovu emisiju i predstavnike HDZ-a. Razgovarao s njihovim tajništvom ovdje u Rijeci, u Primorsko-goranskoj županiji. Oni su vjerojatno već 17. put unazad jedne godine odbili sudjelovati u presjeku, opravdavajući se naravno zauzetošću svih 10.000 članova u ovoj županiji. Isto tako, zvao sam u večerašnju emisiju i saborsku zastupnicu MOST-a, gospođu Ines Strenja-Linić. Međutim, i ona se također ne prvi put opravdala i nije željela, htjela, mogla sudjelovati u emisiji. Gospodine Petrina, želim vas pitati još nešto kada govorimo o zavisnosti ili nezavisnosti pojedinih ministara, pa čak i potpredsjednika Vlade Republike Hrvatske. Kakvu ulogu, a o tome se također sve više u javnosti spekulira, je odigrala crkva, pa možda čak i u formiranju vlade i imenovanju pojedinih ministara? Pa mislim da je crkva odigrala značajnu ulogu, ali slažem se sa vašim sugovornicima. Uz primjedbu prvom vašem gostu koji je govorio, nisam rekao povijesnu, nego najvažniju sjednicu vlade u periodu od 4 godine, a ja isto se slažem sa vašim drugim ovim govornikom koji kaže da je kriv SDP, odnosno lijeva koalicija, što je došla u ovu situaciju. Ja sam isto to bezbroj puta u ovo vrijeme poslije izbora govorio, da nakon 4 godine rada i 520 milijardi, žalosno je da ovisite o nekoj opciji koja nije vama naklonjena. Ali sada se vratimo crkvi. Vi ste vidjeli kad je domoljubna koalicija
samo inicijativno napustila pregovore, trilateralne pregovore sa Mostom i ovom koalicijom Hrvatska raste i već je bilo pred potpisivanjem koalicijski sporazum, odnosno kako gospodin Petrov voli kazati, ugovor o suradnji sa koalicijom Hrvatska raste i onda se crkva odazvala kroz osobu gospodina biskupa Sisačkog Košića. Dakle, i onda je postao pritisak na Most i pregovori sa koalicijom Hrvatska raste su naprasito prekinuti uz neke isticanja da se dešavalo sa zastupnicima Mosta i u roku od 24 sata potpisan je sporazum sa domoljubnom koalicijom. Ponavljam, izbore po meni niti je HDZ dobio, niti SDP, odnosno SDP izgubio i to sam rekao u izbornoj noći i pravi pobjednik izbora uistinu je bio Most. Ali vratimo se, ono, da li je uistinu to tako trebalo biti, pa ne zaboravimo da je velik broj glasača glasao na račun izjave koje je gospodin Petrov potpisao, a tak, da neće se koalirati ni s jednima ni s drugima. Danas je situacija, vidimo, sasvim drugačija, da se koalira sa jednima, pa pitam se da je to bilo u predizbornom programu ili predizborno vrijeme tako rečeno da će se koalirati s jednima ili drugima. Ja vjerujem da će se i vaši gosti složiti da bi sigurno rezultat izbora bio drugačiji. Hvala vam, gospodine Petrina. Još nam ostanite na liniji. Može. Ja bi možda nastavio s obojicom ovo pitanje crkve. Je li uistinu mogla u Hrvatskoj crkva odigrati jednu od presudnih uloga, pa čak i u sastavljanju vlade? Od Bože Petrova, ne znam, nadalje, a poslije tu ljudi koji su članovi U ime obitelji, udruge, odnosno stranke kasnije, koji su našli svoje mjesto u vladi. Recite, gospodine Ivaniša. Pa ja sam od ozbiljnije pojave na političkoj sceni Mosta i osnovnog informiranja o njihovim programskim smjernicama iz njihovih prvih istupa kod nas u stranci u Primorsko-goranskom savezu zagovarao tezu da se prema Mostu postavljamo kao prema jednoj grupaciji koja je pod vrlo ozbiljnim utjecajem jednog krila katoličke crkve. Onog radikalnijeg. Onog malo radikalnijeg, onog desnijeg. O tome su mediji pisali o utjecaju pojedinih pojedinaca iz desnog krila katoličke crkve na Most. Od Hrvatske do Vatikana. Tu se spominju imena, tu se spominju familijarne veze, obiteljske veze. O tome su govorili i sami zastupnici i predstavnici Mosta. Prema tome, mislim da to uopće nije upitno. Da li sa ovim što će se sutra desiti sa izborom ove vlade, prvi put doživljavamo političku stvarnost da je Hrvatska katolička crkva postala participant vlasti u Hrvatskoj, o tome će vrijeme pokazati. Ja osobno sam dosta sklon kazati da mi se čini da se to u ovom slučaju desilo, što naravno nije dobro. Ja sam zagovornik evropske liberalne tradicije, ja sam evropejac koji baštini sve ono što je liberalno društvo Evrope izrodilo od Francuske revolucije na ovamo. A Hrvatska je ustavom sekularna država? Mislim da je sekularizam nešto što je temelj modernih evropskih država, svih država Evropske unije, iako uz Hrvatsku postoje još neke u kojima se ovakve pojave mogu uočiti. Dakle, radi se o jednoj ekspanziji crkve prema vlasti. Da li je to dobro ili ne, moj je privatni svjetonazor, ja mislim da to nije dobro. Ja mogu shvatiti ta nastojanja crkve, ali ne mogu shvatiti to da dio političke scene prihvaća takvu poziciju i dovodi nas u položaj u kojem ni jedna ozbiljna standardna zemlja Evropske unije nije. Neće se crkva miješati u politički život Njemačke, Austrije ili Italije. Možda hoće u Hrvatskoj ili u Poljskoj. Dakle, ove pojave su imanentne i dešavaju se samo u novim zemljama Evropske unije koje nisu saživjele evropsku demokraciju. Koje još prolaze tu prokletu tranziciju. Gospodine Fabijaniću, to je moje mišljenje.
Broj jedan, dakle, ustavom smo definirani kao sekularna država. Broj dva, uvijek je to sklizak teren koliko crkva, a godinama, u stvari, od postojanja Hrvatske crkva, nekakvu ulogu igraju u političkom životu Hrvatske. Je li sad napravljen još jedan korak više u radikalizaciji toga, radikalizaciji konzervatizma kao takvog, ili to opasno? Pa ovako, ove pojave koje imamo govore, čak ovdje nije riječ o crkvi, ovdje je riječ o jednom dijelu, ajmo reći, radikalnih klerikalista, jer to, nije, to nisu vrijednosti crkve, koje god bile, pa i one katoličke. I, i dobro da se to iskazuje, dobro da se to vidi, ne, sa ti nastupi u javnosti pojedinaca, dakle, koji tako rade, jer po meni sama crkva to mora unutar sebe raščistiti. Mislim, jer kad gledate i vidite poruke pojedinaca, dakle, ajmo reći tako, tog klerikalnog krila katoličke crkve, onda vidite da se to u potpunosti kosi, recimo, sa vrijednostima pape Franje. I, gledajte, o tome koliko je crkva sekularna i odnos crkve i države ovisi o tome koliko je država jaka da afirmira svoje vrijednosti. To je osnovna stvar. Jer onda, da pače, crkva uopće po meni nije problem. Gospodine Petrina, jedno pitanje za vas. U novoj vladi Republike Hrvatske imat ćemo više ministara iz Metkovića i okolice nego li žena u vladi. Imat ćemo tri ministrice, a imat ćemo četiri ministra, kažem, iz Metkovića i okolice. Pa, žene nisu dovoljno zastupljene, to i mene začudilo, jer a što se tiče ovoga, da su ljudi birani iz Metkovića, očigledno je prevladao uticaj metkovske struje u Mostu. Ja sam o tome govorio još dok sam bio dio te koalicije Mosta i to nije dobro. Ja i prvi na izbornoj noći ja sam rekao da je tako dobar rezultat iznenadio Most. Oni su vjerovali da će se dobiti 4-5, najviše 7 mandata, da će domoljubna koalicija osvojiti minimum 70 mandata, da i da će uspjeti zadržati onu neutralnost, a kad treba uskočiti, da će uskočiti. Eto, to se nije desilo. Izborni rezultat Most je zatekao nespreman, nisu se imala kadrovska rješenja i vjerujem da je metkovski klan unutar Mosta posegnuo za zavičajnim ministrima. Eto, ništa više. Sad ne mora to ni biti loše, mislim, geografska pripadnost ili podrijeklo nekoga ne znači da čovjek ne more biti dobar ministar, ali je indikativno da je suprotno svemu onome što je Most predstavlja se u javnosti. Dakle, isključivo moralnost, poštenje, stručnost. Vidimo da to baš nije tako, zato sad jako dajemo vremena ljudima, ne više 100 dana, jer je ovo neko tehnološko puno naprednije vrijeme od onog vremena kad se davalo vladi 100 dana, ali dajmo jedno vrijeme pa sačekajmo. Moguće da smo u krivu, mi skeptici. Vrijeme će pokazati sve, zato ne bi ništa, ne bi žurio. Još jedno. U svakom slučaju, slažem se sa gospodom, to je bilo kakva desna, lijeva, vjerujem da treba biti hrvatska vlada, a da li će biti, rezultat će pokazati. Još jedno pitanje za svu trojicu. Sada dolazimo do pojedinaca u vladi Republike Hrvatske, danas smo čuli neka njihova imena. Već naravno polemizira se u javnosti čitav dan. Dva su imena, čini mi se, posebno problematična. Riječ je o ministru kulture, gospodinu Hasanbegoviću, i riječ je o ministru branitelja Crnoj. Hasanbegović je s jedne strane član počasnog Blajburškog voda, što možda i ne mora samo po sebi biti problematično, ali to je čovjek koji je izrekao nekoliko notornih stvari. Jedini rat u kojem su Hrvati pobjedili u prošlom stoljeću je onaj iz 91. Dakle, samo domovinski rat smatra legitimnom pobjedom Hrvatske. Ona je u drugom svjetskom ratu Hasanbegović ne smatra pobjedom hrvatskog naroda. S druge strane, rekao je da se antifašizam ne spominje uopće u izvorišnim osnovama Ustava Republike Hrvatske i da je antifašizam kao takav floskula.
To su njegovi citati, njegove izjave. Mogu se čuti i na YouTube-u. Ali samo da evo upozorimo javnost, oni koji ne znaju, da u stvari u preambuli Ustava piše... Da. I maloljetne osobe. Evo, doslovno. Izvorišne osnove RH nalaze se u uspostavi temelja hrvatske suverenosti u razdoblju Drugog svjetskog rata nasuprot proglašenju NDH. U odlukama Zemaljskog antifašističkog vijeća narodnog oslobođenja Hrvatske, a potom i u Ustavu Hrvatske iz 47. Dakle, nepobitno, Hrvatska je Ustavom antifašistička zemlja. Opasne izjave jednog ministra, k tome još i kultura, možemo o tome razgovarati što on radi na čelu takvog ministarstva. Za svu trojicu, gospodin Ivaniš, izvolite. Prije svega ja bih si uzeo za pravo da sa jednom rečenicom se osvrnem na onaj prethodni dio rasprave kad smo govorili o crkvi i državi. Mm-hmm. Mislim da u odnosu crkve i države nije dobro govoriti na tako polupopulistički i politički način. Treba govoriti vrlo jasno. Ne može crkva određivati način reguliranja odnosa crkve i države, nego država određuje način na koji će se regulirati odnosi države i crkve. Država sebe definira kao državu koja ima državnu religiju ili se definira kao država koja nema državnu religiju i koja je sekularna. Hrvatska je sekularna država i zbog toga pokušaj radikalnijeg uplitanja crkve u poslove države bi morali biti protuustavno djelovanje i protuustavni čin. A sada da vas... To je pod jedan. I tu treba potpuno jasno kazati. Hasanbegović, je li dokaz da imamo... Raspravljalo se o tome nedavno na nacionalnoj televiziji s bivšim predsjednikom vlade, a još uvijek aktualnim tehničkim, Zoranom Milanovićem, kada je rekao da će ovoj vladi sjediti proustaše. Je li Hasanbegović ustaša? Gledajte, ja vam večeras u ovoj emisiji neću govoriti ni o jednom kandidatu za člana vlade. Zbog toga što mislim da, Ernest, i vi kao voditelj ove emisije, koja je vjerojatno nešto ponajbolje što Kanal RI daje, prejudicirate neke stvari. Sutra imamo tek raspravu u Hrvatskoj vladi. Ja sam 12 godina bio zastupnik i rasprava o Hrvatskoj vladi u Hrvatskom saboru može donijeti ovo ili ono. Mi sigurno ovdje prisutni nemamo dovoljno informacija, niti znanja o tome, niti potrebe da tumačimo pojedinačno imena. Radi se samo o tome da možemo kazati o nekoj temi svoj stav. Ja sam hrvatski antifašista. I to bez ikakvog ostatka, to je moje uvjerenje, tako sam odgojen i tako funkcioniram. Mislim da Hrvatska baštini sve što pozitivno politički baštini temeljem toga što je u tom nesretnom Drugom svjetskom ratu bila sudionik rata na strani pobjednica, a tko je stavio Hrvatsku na stranu pobjednika? Antifašistički pokret i partizani. I o tome nemamo što razgovarati. Dobro. Ja o tome ne želim ni sa kime poštujemo vašu argumentaciju. Pa tako ja o Hasanbegoviću ne želim govoriti. Sve u redu. Ne znam tko je gospodin. Poštujem vašu argumentaciju kao što poštujem i svoju pripremu ove emisije, a gledao sam njegove izjave. Sve ovo što sam pročitao je dakle istina, činjenica. Kao što je činjenica da taj Hasanbegović bio predsjednik mladeži HČSP, a u tu je stranku otišao s mjesta člana HOP-a. HOP je, naime, teroristička ili skoro teroristička organizacija koju osobno osnovao Ante Pavelić. Razgovaramo li o Ustaši kada razgovaramo o Hasanbegoviću? Vrlo jasno pitanje. Pa iskreno da vam kažem, ne znam. Naime, nije bitno da li je neko ustaša ili nije ustaša. Nije bitno. Nije bitno u onom dijelu, zato što ustaše su postojali u Drugom svjetskom ratu. Ono što je puno bitnije je da li postoji nešto što je neustaštvo. Ako ćemo baš ono ići detaljno. Dobro, sad je pitanje terminologije, ali, naravno. Ovdje nisam zato da govorimo o čovjeku, nego eventualno o izjavi. Jer sama izjava je šokantna. Okay. Ali da se vratimo... Pričajte o izjave i za te izjave netko stoji. Vi po onom biblijskom. Ne osuđite grešnika nego grijeh. Jer je tome tako. Mislim, u političkoj komunikaciji bi to trebalo inače biti sasvim normalna stvar. Vratit ću samo trenutak na odnos pitanje Hrvatske sekularne države i tako dalje. Odnos koji je vezan za crkvu u Hrvatskoj je definiran konkordatom koji je Vatikan potpisao sa Republikom Hrvatskom ili suprotno. Mislim, to je bilateralni ugovor koji se regulira pitanje katoličke crkve u Hrvatskoj. Ne, tako da to nije samo pitanje internih propisa Republike Hrvatske. Kad mi govorimo o... Da, teško je govoriti. O nekim... Neki ljudi poznajete, neke ne poznajete. Interesira vas i čitate te izjave. Ova izjava o kojoj vi govorite je šokantna.
Šokantna je iz razloga što ona negira antifašizam, koji je po toj osobi, dakle, floskula, a treba reći jednu stvar. Ona jest sastavni dio Ustava Republike Hrvatske. Ali nije li Evropske unije? Sastavni dio stvaranja Evropske unije, antifašizam. Sad ulazimo na to. To spada u jedno od temeljnih vrijednosti, dakle, Evropske unije. I isto tako, dobro, ono što je čak, možemo sad podariti raznim epitetima osobu koja je to izgovorila, ali ono što je, kad govorimo o kulturi, ja vam pokriva resort kulture, za nekoga ko negira povijest od 45. nego njemu de facto počinje povijest 91. Ne, on se bavi kulturom. Imamo jednu sintagmu od stoljeća 7. Prema tome, Hrvatska ima veliku kulturnu i povijesnu baštinu koja je priznata od UNESCO-a. I to je ono što treba valorizirati u iduće 4 godine kroz ovu vladu ako bude izabrana. Pa evo, imamo ministra kulture u stručnoj vladi Mosta. Most je uvijek nazivao ovu vladu stručnom. Eto, imamo stručnjaka. Gospodine... Ja mislim da građani jako dobro, nažalost, znaju šta su birali, ali ne znaju šta su izabrali. Gospodine Petrina, da vidimo hoćete li vi moći odgovoriti na sljedeće pitanje. Kako nazvati čovjeka koji je, dakle, davao ovakve izjave o antifašizmu, koji je član HČSP-a, pa će predsjednik mladeži bivši HČSP-a i bivši član HOP-a. Kako nazvati takvog čovjeka? Ima li to definiciju? Pa, za sada nema, ali to je očigledno da vlada nije slobodno formirana, da je to ustupak jednom dijelu hrvatskog društva, odnosno ustupak HDZ-a i gospodina Oreškovića, šta jer je u domoljubnoj koaliciji dio je, bile su dvi pravaške stranke, Hrvatska čista stranka prava i Hrvatska stranka Ante Starčević. Pa mislim da je to ustupak jednom dijelu i crkvenih veledostojnika. Dobro, sad ćemo se još samo osvrnuti zajedno. Ali u svakom slučaju, gospodin sa takvim izjavama ne bi smio biti ministar u vladi Republike Hrvatske. Bez obzira kako se to naziva. Jer niti ja sam član, bijah dosta dugo Hrvatske stranke prava, dakle, slažem se sa vašim govornicima koji je rekao ne može se nazvati Ustaša jer Ustaša više nema od Drugog svjetskog rata, samo eventualno ne Ustaša, ali ne vjerujem ni da je to. Mislim da poslije takvih izjava je dignitet Mosta totalno srušen ako bude glasati za takvu osobu. A kako će se čovjek ponašati privatno i van vlade Republike Hrvatske, to je njegova osobna stvar. Još nam, dok ste tu, molim vas, prokomentirajte i ministra branitelja. Vi ste također branitelj. A ja sam isto branitelj. Zato i kažem, gospodin Crnoja koji je najavio... U početku kad je šator podignut, bio sam za to, jer je ono što se predlagalo u zakonu o hrvatskim braniteljima bilo izuzetno sramotno za sve hrvatske branitelje, bez obzira je radilo sa invalidima ili domovinskog rata ili drugim kategorijama branitelja. Kasnije se vidilo da je taj prosvjed u funkciji jedne političke opcije koje u krajnjoj liniji na kraju pa ni do sada nije donijela dobro braniteljima, u buduće će još manje. Ali ja sam vas, gospodine Petrina, saslušajte. Izjave nisu dobre za sklad i boljita hrvatskog društva i da nije bilo u redu da po svemu sudeći sutrašnji branitelj, ovaj ministar branitelja, ide prvo dati priseku ljudima u šator. Ali u stvari niste me saslušali do kraja, gospodine Petrina. Oni ipak ruše pozitivne zakone Republike Hrvatske. Niste me saslušali do kraja, što se Crnoje tiče. Htio sam pitati kako komentirate njegovu najavu da će, vada po uzoru na ministra Matića, oformiti, napisati svoj registar, ali ovaj put registar domaćih izdajnika i agresora. Pa zašto se ne napiše registar dezertera, ratnih profitera i suradnika stranih tajnih službi? To bi bilo puno pametnije da se napiše, a onda bi se neka imena iz današnje vlade u tom spisku našla.
Dobro, hvala vam lijepa. Evo pitanje u stvari za obojicu. Hasanbegovića smo zgotovili. Crna je njegova najava. Pitanje, naravno, hoće li se to ikada dogoditi, ali ministar branitelja postao čovjek koji je najavio registar izdajnika i agresora. Bi li tu bilo mjesta, barem u ovom tu dijelu, izdajnika i nekih ljudi iz vlade Republike Hrvatske ove, o kojoj će se te glasati? A otkud da mi to znamo? A ne znam. Pa nismo, u politici ste već 25 godina. Ni Erik, ni ja nismo, niti Josip Manolić, niti Josip Boljkovac, niti Franjo Tuđman. I mislim da a niti Josip Buljević. Ali mislim da, Ernest, nije niti potrebno, ako komentiramo formiranje hrvatske vlade, da se upuštamo u ove rasprave. Kakav, ali nisu li kakav to opasne registr... najave? Ali kakav... Kako su to političke poruke? Erik... To su, Ernest, pardon, su prije svega smiješne političke najave. Nikada neće nastati nikakav registar hrvatskih, šta reći, izdajnika i agresora. Potpuno je jasno. Biće gospodin ministar branitelja puno mirniji nego što vi mislite, recimo nakon prvih susreta sa nekim ljudima iz evropske politike. Prema tome, to su dnevno političke floskule koje su služile u borbi za eliminiranje drugih suparnika u kandidaturi za ministra i nešto slično. Ali, gospodo, takav čovjek koji odašilja takve političke poruke postao je ministar kojeg će sutra dizanjem ruku amenovati Sabor Republike Hrvatske. Pa da, amenovat će ga. Pa kao legitimnu političku volju, zbog toga što je između ostaloga politička opcija, koja sutra formira vlast i u 8. izbornoj jedinici dobila desetine tisuća glasova. Jedna od poruka, jedna od pitanja koje treba postaviti, što misle večeras ili što će misliti sutra večer oni koji su za tu opciju dali glas u 8. izbornoj jedinici. To mene kao građanina Rijeke zanima. Gospodine Fabijaniću, molim i vaš komentar, gospodina Crnojev, novog ministra branitelja, najvjerojatnije. Kažem, teško se snaći, jer... Zato sam rekao veliki upitnik. Čovjek zbilja ne zna što reći. Naime, ako imamo pravnu državu i ako sustav funkcionira, a trebao je funkcionirati već odavna, a možda još uvijek ne funkcionira, ne. U nekim stvarima očito ne funkcionira. Jer kad mi govorimo o članstvu određene gospode u nekim organizacijama, da li su one u Hrvatskoj zabranjene? Da li su one u Hrvatskoj zabranjene? Nisu. I to je ono što je problem, ako je problem. Ali o tome odlučuje baš ljudi koji su izabrani u Hrvatskom saboru. Pa i na svima nama je da se upitamo na bilo kojim narednim izborima da li je to u redu ili nije. Svaki građanin si to treba upitati. Što se tiče registra, šta ono, domaćih ili ne znam kojih izdajica, pa zato postoje pravosudni organi, po Bogu. Zato postoje pravosudni organi. Ili ćemo, mislim, sad ja si već zamišljam kako bi to izgledalo. Postoji zakon o aboliciji na koncu donio ga Franjo tu. Ali recimo, to je terminologija politička ulica, Ernest, to nema veze sa stvarnošću. Da, nema veze sa stvarnošću, jer sad, evo ga. Čemu govori? Da li je to program vlade? Onda o tome možemo razgovarati. A ako ne, onda riječ o ovim igrama o kojima je govorio doktor Ivanić. Da još... Ali je ono što je zabavno. Sad zamislite Hrvatski sabor, kako o tome donosi zakon. Ko će prosuditi ko je taj izdajnik, ko nije taj izdajnik? Mislim, to je, kako, mislim, ono, ako je, ja ne znam da li to sastavi program, ja se nadam da nije, ne, jer ako ne, onda... Vidjet ćemo vrlo brzo. A dok je gospodin Petrina, ovo će biti možda i zadnje pitanje dok ga imamo na telefonu. Još da se osvrnemo, mnogi će reći, gospodine Petrina, da mandatar i vjerojatni novi predsjednik hrvatske vlade u stvari... Gotovo ništa ne zna, ne samo o hrvatskoj vladi, nego o politici i državi Hrvatskoj uopće, da on tu da provede možda onaj dio politike nove vlade koji se strogo tiče ekonomije, možda najpreciznije javnog duga, o svemu ostalom skrbit će netko drugi. Pa to je jasno, pa vidjeli smo ove protekle dane da su gospoda iz HDZ-a pričali da je mandatar odabran u roku od 3 sata, da ima vremena da se odluči da bude mandatar. Meni je to u prvom redu jako neozbiljno od gospodina Oreškovića da tako vrstan stručnjak se prihvaća takvog posla, ulazi u područje koje je sasvim drukčije od upravljanja jednom firmom. Razumite, i on se ipak prihvaća tog posla. Ne znam, mislim da moguće da gospodin Orešković će poslužiti nekome
kao zavijesa iza koje će se dešavati nešto drugo. Ali da li će se moći samo ekonomija odvojiti u ovoj situaciji od ostalih segmenata vođenja vlade, to ćemo uskoro vidjeti. Je li Orešković, Jer, kao takav predstavnik isključivo krupnog kapitala? Ovo su vaši gosti rekli, pa definitivno je jasno da Hrvatska nije pravna država. Ja to stalno ističem, koliko se kod to nekome svidilo ili se ne svidilo, ali ponovit ću jasno. Hrvatska definitivno do sada nije pravna država. U puno segmenata, pa ne vidim razloga da bi bila uopće pravna država u tome da sankcionira pojedine izjave kandidata za ministre u vladi Republike Hrvatske. A da je pravna država, onda sigurno ne bimo imali situaciju da nam dolazi, ne znam, čovjek koga niko ne zna, koji nije bio na izborima, o kome niko doslovno osim uskog kruga tih gospodarstvenika bilo šta o njemu zna. Nijedan građanin prosječni ove zemlje o gospodinu mandataru nema pojma. Dobro, možda su znali, gospodine Petrina, stanite. Što se tiče zaustavite se. Budućnosti ove vlade, a i njihovi rezultati. Ja mislim da će ostati status quo uz nekoliko kozmetičkih ovako promjena i da će, nažalost, ostati isto, da je funkcija ove vlade da rasproda još preostalu imovinu Republike Hrvatske i za 4 godine, to je otprilike tempo koje su i dosadašnje vlade trošile nacionalno bogatstvo, da ćemo ostati država, jedina država u svijetu bez ikakve imovine. Moje zadnje pitanje, gospodine Petrine, vama, a ono apropo, niko ne zna Oreškovića, možda ga znaju bolje u Norvalu, u Kanadi. Da, to sam ja rekao. Koliko će potrajati vlada Republike Hrvatske koja će sutra biti izglasana? Pa ne bi o tome. Znate, jako je upitno koliko će. Mi smo imali i u vladi i gospodina Račana isto trzavice, ali ja stalno ponavljam, mi ćemo imati ovu situaciju sve dotle dokle ne izbacimo novac iz politike. Kad bi u Saboru uistinu sjedili saborski zastupnici koji to rade iz ljubavi prema svojoj domovini, prema narodu i prema građanima Republike Hrvatske, ali ne za plaću od 16 pa do 20 000 kuna, vjerujem da ti ljudima niko ne bi mogao naređivati kako i na koji način kada će glasati. Hvala vam lijepa. Preduvjet da bi bilo koja vlada funkcionirala je da su saborski zastupnici slobodni ljudi. Oni nisu slobodni. Zato je, ja isto ponekad kažem, nova vlada neće drugo trajati. To je jako upitno. 16 do 20 hiljada kuna jako dobar je razlog da se glasa i dalje za tu vladu i da se mandat odradi do kraja. Hvala vam lijepa, gospodine Petrina. Siguran sam, ne mogu ja ništa biti siguran, ali pretpostavljam da vaša ruka sutra neće biti u zraku kada se bude izglasavalo povjerenje mandataru i njegovim ministrima. Još jednom hvala vam lijepa na gostovanju u večerašnjem presjeku. Biće sasvim sigurno prilike da se još čujemo. Gospodine Ivaniš, vjerojatno ćete se nadovezati na gospodina Petrina, ali htio sam pitati, je li naš mandatar, odnosno novi predsjednik Hrvatske vlade, ostali predstavnik krupnog kapitala? Gledajte, ja prije svega moram izraziti jedno svoje neslaganje sa mišljenjem da on malo zna o Hrvatskoj i da malo zna o hrvatskoj politici. Ja mislim da je gospodin Orešković planiran za premijera puno ranije i da nije izabran u 3 dana. On je rezultat jednog projekta, a to što je to hrvatskoj javnosti ponuđeno kao opcija koja je nastala u 3 dana, to je nešto drugo. To su operacije obmanjivanja koje su poznate. Mislim da zna puno o Hrvatskoj i da zna puno o hrvatskoj politici i da je on jasno i glasno zagovornik i predstavnik desne neoliberalne opcije u politici. Ta desna neoliberalna opcija i ti neoliberali funkcioniraju od Japana do Kanade. Potpuno je jasno za koga se i zašto zalažu. Naravno da neki personalni životopis gospodina Oreškovića u potpunosti odgovara ovome što ja govorim. On je čovjek koji paralelno iz toga dolazi iz jedne multinacionalne kompanije koju zasigurno ne krasi briga za čovjeka koji živi od svog rada. Prema tome, u Hrvatskoj postoji opcija koja će se zalagati za to da popravi financijsku situaciju u zemlji, da popravi vanjski dug zemlje, da popravi brutodruštveni proizvod, ali
To je opcija koja se neće zalagati za to da bolje žive oni koji žive od osobnog rada. Ta opcija će se zalagati za to da bolje žive oni koji žive od profita. A u svijetu, inače, situacija se svodi na to da bi 5% stanovništva kugle zemaljske trebalo živjeti od profita, a 95% bi trebalo stvarati profit. To sve dovodi do tenzija do kojih se dovodi. Iz tog razloga ja mislim da je ovo što se sad kod nas dešava ne slučajan događaj, nego je rezultat uspješno realizirane jedne koncepcije. Hrvatski građani moraju znati da je hrvatsku politiku i hrvatsku državu preuzela u svoje ruke neoliberalna politička opcija koja je potpuno povezana sa Amerikom. To su sve američki ljudi. Kakvo je američko društvo? Pa valjda prosječan hrvatski građanin zna. Dobro. A gledajte, nije Ernest dobro. Da ne idemo o tome, sada da mi govorimo u širinu, o zdravstvu, o školstvu pitanja. I o puno toga. Hrvatski građani svaki dan mogu očekivati mjere gdje će pozicija običnog hrvatskog građanina u odnosu na ono što je bilo jučer biti slabija u materijalnom smislu. Vidjet ćemo vrlo brzo. Gospodine Fabijaniću, je li ovo što se u stvari sutra bi moglo imati svoj završni čin logičan slijed političkih događaja, i ne samo političkih, nego i društvenih? Recimo, od referenduma o braku, istospolnih zajednica, pobjeda Kolinde Grabar-Kitarović, prosvjed branitelja u šatoru, eto sad imamo ministra koji negira antifašizam, izaziva ustaštvo, drugi najavljuje registar izdajica. Je li to u stvari jedan logičan put koji smo prošli, ova država koja je prošla zadnje 2-3 godine? Pa, da li je logičan, teško je ocijeniti. Činjenica je da je politika odraz određenih društvenih interesa i političkih lobija. Dakle, koji gledaju da nađu svoje interese kroz politiku, ne? I to je svugdje u svijetu tako. Da li to zakulisno ovako ili onako, potpuno nebitno. Bitni su rezultati. Očito je da, kako da kažem, da nije odrađeno kako treba. Da je odrađeno kako treba, onda bi... Stvari su, kažem, vrlo jednostavne. Nisu toliko složene. Možemo govoriti da je neko ovakav, da je neko onakav. Imao si šansu da neke stvari se naprave. Očito je da se nije napravilo dovoljno ili se nije moglo dovoljno. Najčešće jedan mandat nije dovoljan u nekim stvarima. Međutim, da, činjenica je da je prelomni moment su bili i europarlamentarni izbori. Dakle, gdje smo već onda imali određene signale, to je dakako završilo sa izborom, sa predsjedničkim izborima, i sad se to vidjelo i na parlamentarnim. Da li, gospodine Ivanović, slažete li se da nekako se vraćamo jednom diskursu 90. godina ovdje u Hrvatskoj, da recimo govor mržnje postoje, čini mi se, sve javno, opće prihvatljiv. Moraju li se građani Republike Hrvatske idući 4 godine bojati za nekako sva temeljna ljudska prava? Govorimo i o manjinskim pravima i o svim onim ljudskim pravima kojim garantira Ustav i pojedini zakoni, naravno. No, gledajte, ja mislim da povratka... To je bitna tema društva, ja naravno. Mislim da povratka u prve godine 90. godina neće biti i ne može biti. Mislim da je ova retorika o kojoj vi sad govorite, o kojoj smo bili svjedoci malo predizborno, malo postizborno, je rezultat unutar stranačkih borbi na desnici da bi se zauzele pozicije u vlasti. To sam već danas rekao. Mislim da je to kristalno jasno. U okvirima Evropske pučke stranke te će se stvari posložiti na način da će se u Hrvatskoj voditi politika onaka kakva je kompatibilna sa politikom CDU-a u Njemačkoj ili republikanaca u Francuskoj. O tome ja uopće ne dilemim. Da se našalim, desna vlast će uvesti ćirilicu u Vukovar, a ne lijeva. Desna je uvela. Da, ne, ali nisu postavljene. Ali table će se za vrijeme desne vlasti postaviti. A kada to lijeva vlast radi, onda se rade demonstracije, udara se... Kao što je Sanader svojevremeno prvi rekao, Hristos se rodi. Potpuno jasno. Bio sam prisutan u Hrvatskom novinarskom domu kada se čekalo Sanadere i kada je ušao i kada je to, ovako bi se reklo, slavodobitno kazao. Međutim, ja bih htio u našem u meritumu rasprave večas je vlada. Što hrvatski građani mogu od sutrašnje vlade očekivati? Mogu joj, kao i ja večeras, poželiti da bude dobra vlada i da vodi brigu o ljudima koji žive od svoga rada. Da vode brigu u sektoru rada i socijale, u sektoru obrazovanja i u sektoru zdravstva. Ja moram kazati da sam ja prema tome skeptik,
onoliko koliko sam iščitao zadnjih 3 mjeseca iz izjava ljudi koji stoje iza te političke opcije. Ali treba biti pošten pa reći zašto se ne bi jednom ugodno iznenadili. Eto, ja očekujem to ugodno iznenađenje, ali zaista da sam prema tome svemu skupa rezerviram, definitivno jesam. Vidjet ćemo. Imamo još 5 minuta do kraja emisije, ajmo ih pokloniti dvojici vjerojatnih novih ministara u Vladi Republike Hrvatske koji dolaze iz ovog našeg kraja. Jedan je vjerojatni ministar znanosti, a to je dosadašnji dekan Filozofskog fakulteta, gospodin Šustar, a drugi je gradonačelnik Novog Vinodolskog, Oleg Butković, koji će zamijeniti Hajdaša Dončića na mjestu ministra pomorstva, prometa i infrastrukture. Gospodine Fabijaniću, 2 rješenja za koji su čak neki skloni reći da su i najmanje problematična od mnogih imena u Vladi Republike Hrvatske. Ovako, mi smo jako puno govorili i ocjenjivali neke stvari. Ovdje je bitno što, ali kažem, to još ne znamo, velike su upitnice o tome šta vlada planira, ne, za šta je i u kom dijelu će ići. Meni je više interesira, neovisno o tome ko će biti ministar znanosti, pitanje nastavka projekta Riječkog kampusa. To je puno bitnije. Ako je ministar koji dolazi iz tog našeg sveučilišnog miljeja, za pretpostaviti je da će se stvar nastaviti. Ne? Oleg Butković je vjerojatno kao izbornu retoriku također koristio, obećao i kampus, i sveučilišnu bolnicu, i ravničarsku prugu, pa, i naravno cestu do Žute Lokve. Sada, sve to obećavano. Ako mi dopustite, ovdje se jako puno galami. Ali ono što je jako bitno, to sam i rekao u jednom prilikom, u jednom danu općine, pazi što želiš jer bi ti se mogli obistiniti. Stvar je vrlo jednostavna. I mi smo u ovom kraju govorili o autoputu Rijeka Žuta Lokva ili pola autocešta, što god. Gospodin Butković, kao dio oporbe, je prozivao SDP-ovu vlast, dapače, i podržavao ono što je ova naša županija govorila vezano za tu temu, sad će imati priliku da to i napravi. I neće mu biti lako. Je li, tako da, je li s druge strane... To vrijedi sada i za gospodina Šustara. Ne. Je li on u stvari dobro naplatio svoj odlazak, napuštanje liberala i prelazak u HDZ? Je li i to dio projekta? Laborista, naravno. Naime, ako se ozbiljno bavimo politikom, a ne razno raznim galamama, govorimo, potpisat ćemo sporazum o suradnji, to nije koalicija, to su sve igre riječi. Ne? Ako se ozbiljno bavimo politikom, onda iste stvari koje smo govorili u oporbi, onog trenutka kad dođemo na vlast, moramo ih i realizirati. Mm-hmm. Ne možemo promijeniti ploču onog trenutka kad dođemo na vlast. Sada je druga stvar, koliko se to prepoznaje, ali to je opet greška politike koja često puta ne zna prenijeti poruku. I da završi sa državnom razinom, mi na županijskoj skupštini, koji puta kad ja želim umiriti nekako eskapade mojih kolega i kolegica članova županijske skupštine, ja sam rekao, smirite se malo, ovo je Primorsko-goranska županija, ovo nije Hrvatski sabor. Je li vrijedna komentara izjava gospodina Šustara koji je rekao budućeg ministra znanosti, odgoj u kršćanskoj vjeri može biti nadahnuće. Smatram da su biblijske, posebno novozavjetne prispodobe izvrstan poticaj po tom pitanju. Dozvoli, Ernest, da ja ne bih o novom zavjetu, jer mislim da on za javnost Hrvatsku, za hrvatski život, politiku, ama baš nikakve ovog značaja nema. Ovo spada u one izjave koje su bile u funkciji pribavljanja pozicija unutar stranačkim mm-hmm. pozicioniranjima kad su se kandidirali međusobno za pojedine funkcije. Ali bilo je govora o 2 ministra iz Primorsko-goranske županije. Oba dva osobno poznam, oba dvojicom sam na ti i mislim da se radi o ljudima koji imaju određenih kvaliteta, značajnih kvaliteta, i isto tako bih htio kazati, kao što sam na početku rekao za vladu, i njima želim puno uspjeha u radu. Ali u stvari obojice imaju neke rezultate iza sebe. Šustar kao dekan Filozofskog fakulteta, vrlo obrazovan, a i Oleg Butković kao gradonačelnik Novog Vinodolskog. Ti rezultati nemaju ama baš nikakve veze sa tim što će oni učiniti kao ministri. I naš župan Komadina imao rezultate u županiji Primorsko-goranskoj, pa je bio ministar za ono zašto nema bio, političke rente, pa je nakon toga sve završilo sa najbogatijim ministarstvom da se iz njega pokupio i vratio u Rijeku. Ono što ja želim jasno kazati, ova vlada prema Primorsko-goranskoj županiji može biti dobra vlada, ali vrlo ću jasno reći zbog primorsko-goranske javnosti, što treba
da se desi. Ako se nastavi gradnja ceste prema Žutoj Lokvi, veliki plus u našoj javnosti i to je nešto što trebamo. Ako se radi Zagrebačka obala i ako se krene u izgradnju ceste koja je istočni krak izlaza iz Luke, mislim da se zove 404 ili kako. Gde 404? Veliki plus. To je nešto što je na leđima gospodina Butkovića. Ako se nastavi ovim tempom kojim se razvijalo iz vremena ministra Primorca do danas, Riječko sveučilište, sigurno da će to biti veliki plus za gospodina Šustara. On to zna i ustanjuje. Da li će u vladi imati klimu da se to realizira? Apsolutno. O tome to ćemo vidjeti. I zadnje, za ovu vladu... I onako dio projekta. Ali za ovu vladu, želim još nešto kazati, i za ovu vladu, test pitanje za grad Rijeku i Županiju Primorsko-Goransku, rekao bih šire, i za dio Ličko-Senjske županije i za dio Istarske. Hoće li se konačno zakopati kramp na Sušaku i hoće li se stvarno početi graditi novi klinički bolnički centar? Ako se to desi, ako se ova četiri projekta u mandatu ove vlade nastave, pa naravno da će ova vlada dobiti pobornike u Primorsko-Goranskoj županiji. Ali o tom potom, to ćemo vidjeti. To nećemo vidjeti ni sutra, ni preko sutra. To ćemo vidjeti onog trenutka kad se bude izglasao prvi proračun Republike Hrvatske. I onda ćemo moći komentirati. Dakle, o tom potom. Tako je. Možemo i o sanaciji Sovjaka i čitav niz drugih projekata. Ma i o ravničarskoj pruzi, ima projekata, možemo i o LNG terminalu. Ja vas uvjeravam da su ovo četiri projekta koja su test pitanja za ovu hrvatsku vladu. LNG terminal je dio globalne svjetske strategije oko energetike, plina, Amerike, Rusije, Južni, Sjeverni Tok. I da malo uboden zakon o Gorskom kotaru. Ništa tu ne može vlada učiniti. Ali ova četiri može pokrenuti i reći želimo učiniti pozitivne stvari za PGŽ. Ukočila se ruka mom kameramanu koji mi maše da je emisija gotova. Gospodo, ne znam koliko smo uspjeli razbistriti neke stvari, ali eto, razgovarali jesmo gotovo punih 60 minuta o vladi Republike Hrvatske koja će najvjerojatnije biti izglasana. Sumnjam sutra, ali negdje prek sutra u ranim jutarnjim satima moglo bi se to dogoditi. Hvala vam lijepa na gostovanju u Presjeku. Hvala vam. Poštovani, hvala i vama što ste bili ovaj četvrtak s nama, a do sljedećeg, doviđenja, lijep pozdrav.